kakve veze ima Zelenski, kao mi svoje informacije, svoje procene, da ponovit ću. Dobro, dva pitanja onda, što vi mislite i kako se referirate na to što Zelenski... Hoćete da vam pustim ovo od jučer, onda sve ponovim. Ne, samo da mi odgovorite na ovo što vas sad pitam. To sam sve rekao jučer, dakle, diglemo glavu iz našeg malog dvorišta, postoji svijet, postoje sigurnosne ugroze, postoje promijenjene okolnosti, postoji brutalni rat Rusije na Ukrajinu, 4 regije okupirane, 2014, 2 nove sada, anektiran Krim, anektiran ove regije, Rusija će imati ožujku izbore i na ukrajinskom teritoriju će se održavati izbori na kojima će se birati Putina. Dovoljno da shvatimo ozbiljnosti sigurnosne situacije, deseci tisuća mrtvih, milijarde ratnih šteta, infrastruktura uništena, mi kao Evropska unija dajemo 50 milijardi eura Ukrajini naredne 4 godine da bi zemlja mogla funkcionirati. Hrvatska je vlada, ne svi, ali vlada, ne onih koliko ih je bilo, 54 neodgovorna u Saboru koji nisu digli ruku za vojnu pomoć Ukrajini, a 97 je i tih 97 poštujem. Interesantno kako se to poklapa, uvijek ista priča. Oni koji nisu za Ukrajinu, neki od njih nisu bili niti za zakon o hrvatskom jeziku, a neki sad dovode u pitanje zakonitost odabira glavnog državnog odvjetnika. Dakle, tu je poanta. Sigurnosna situacija u svijetu nakon terorističkog napada Hamasa na Izrael, 1200 ubijenih Izraelaca, najviše nakon Šoja, uopće u zadnjih 80 godina, i rat koji je izbio tamo između Izraela i Hamasa, uz nestabilnost cijelog Bliskog istoka, Hezbolah, Huti i sve ostalo što se zbiva, napadi na komercijalne brodove, tankere, rast cijena nafte, to je ozbiljna sigurnosna ugroza za Hrvatsku i za cijeli svijet. Imali ste Banjsku u 9. mjesecu, gdje je praktički slučajno došlo do manje eskalacije nego što je trebalo biti. Tamo je u tom trenutku, da nije sve na brzinu kosovska policija napravila, moglo doći do ozbiljnog sukoba, čak i rata. Dakle, to uopće nije sporno, pa to znaju svi. Pročitajte izvješće NATO-a, pročitajte izvješće Europske unije, sve je to jasno. Zbog toga je sigurnost važna. Zato smo mi 2020. kao nikada niko do sada pogodili moto naše tadašnje izborne poruke. Izborna poruka je bila sigurna Hrvatska. I mi smo tu poruku sigurne Hrvatske preveli u sve naše politike. Ako je bila riječ o jačanju hrvatske vojske, povećali smo proračun za više od 100%, sa 550 milijuna eura 2016. na 1,180 milijuna. Ako je bila riječ o jačanju hrvatske policije, 6500 graničnih policajaca koji sprječavaju nezakonite migracije. Ako je bila riječ o energetskoj sigurnosti, izgradili, investirali, završili 40-godišnju raspravu u hrvatskim energetskim krugovima, treba li letreba LNG terminal? Treba. Ova se Ahmetovićka vezivala dolje za rivu da ne bude LNG terminal, mi smo zahvaljujući njemu osigurali Hrvatskoj energetsku sigurnost. Spaljivali su lutke, bili smo. Novi pravac opskrbe i sigurnost energentima. Što je sigurna Hrvatska? Sigurna Hrvatska kad vam vlada u najvećoj energetskoj krizi limitira cijene plina, limitira cijene struje i smanji cijene naftnih derivata. I dizela, i benzina, i plavoga dizela, i plina, ovoga koji se koristi u bocama, i mi smo kroz krizu kao društvo prošli zajedno sa paketima pomoći od 7,2 milijarde. Te odluke nisu se dogodile stihijski, nije ih donosila oporba, nisu ih donosili mediji, nije ih donosio bilo kakva nevladina udruga. Donosila ih je odgovorna vlada koja je u krizi imala jedan jedini cilj, sačuvati građane i gospodarstvo od različitih sigurnosnih, energetskih, socijalnih, ekonomskih i inflatornih pritisaka i ugroza. I mi smo u tome uspjeli. Mi kad se okrenemo nazad, mi imamo takva postignuća da mi nemamo slabe točke. U svemu što je bilo Hrvatskoj kritično, a još pritom, onako usput, ušli u europodručje, ušli u šengenski prostor, ušli u europski stabilizacijski mehanizam, na domak članstva u OECD-u. Ovo što vidite ovdje, odakle bi se pare našli da mi nismo našli? Ko bi našao ta sredstva da mi nismo reagirali na vrijeme i pripremili ovako masivnu veliku obnovu iz Zagreba i Banovine? To nije osigurao grad Zagreb, da nema nekih dilema ovdje. Dakle, i obnovu, i socijalnu sigurnost, i ekonomski razvitak, i strateške ciljeve, nosimo se sa svime što nam ovako izazovno vrijeme u zadnjih nekoliko godina nosi. I to po meni vrlo kvalitetno i uspješno na dobrobit hrvatskih građana i hrvatskog gospodarstva. Evo, pitajte ovdje liječnika. Ima li ko ovdje od ovih ljudi da je nezadovoljan plaćama liječnika? Evo, neka kaže sad, nećete čuti nijednog. Plaće liječnika su dobre. Molim? Mislite da bi rekli ispred vas da nisu zadovoljni? Bi.
Bi, zato što smo mi ljudi koji smo otvoreni i normalni, vodimo dijalog. Nismo isključeni, nego idemo u meritum i razgovaramo. I zato je ta tema cijela o kojoj mi govorimo sada izrazito važna. Jer je ovo vrijeme novog zakona o plaćama u državnoj javnoj službi, novih uredbi, o čemu je govorio ministar, na temelju kojih će ljudima značajno rasti plaće. Oni neko minimalno kozmetičko povećanje. Ovo je povećanje plaće bez presedana. Reforma teška više od 1.500.000.000 eura. Kad se to dogodilo u zadnjih 30 godina? Ja sam razgovarao s puno ljudi, puno iskusnih ljudi. Svi koji prate ove teme znaju, ne da to nikad nije bilo, kao što će se dogoditi sada, kad se u travnju isplate plaće za ožujak, nego nije nikad neko mislio da je to moguće. E to, zašto to može? Zato što smo sada ekonomski i financijski toliko snažni i jaki da se to možemo priuštiti. I na taj način dižemo ekonomski i socijalni standard građana. I između ostalog, ovo je vrijeme najveće zaposlenosti, najmanje nezaposlenosti. Vrijeme u koje ulažemo, recimo, obrazovnu infrastrukturu, nevezano od obnove. 2,5 milijarde eura se ulaže sada u predškolsko obrazovanje, to su vrtići, u osnovne škole, u srednje škole i u fakultete. Takvoga i ulaganja u infrastrukturu s ovim konceptom za osnovne škole, jednosmjenske ili jednodnevne ili cjelodnevne nastave, toga nije bilo nikad. Mi ćemo konačno doći na razinu koja postoji u drugim članicama Europske unije i to će sigurno utjecati na uspjehe naših mladih i na komparativnim PISA testovima. Jer ako smo osigurali da đaci imaju besplatan obrok, besplatan prijevoz, besplatne udžbenike, novu infrastrukturu, jednosmjenski ili cjelodnevni boravak u školi, osigurali smo im i fokus na njihove zadaće, i radne navike, konačnici za roditelje i sigurnost djece.